Pozdrav svima koji ste došli na preskonferenciju uoči derbija koji nam slijedi. Pozdrav svima koji nas pratite u live streamu. Što se tiče naše momčadi, znači u nedjelju smo gosti Hajduka na Poljudu. Utakmica počinje u 18 sati. Naravno da ćemo ovaj derbi najaviti s našim trenerom Zoranom Zekićem. Mislim da nema neke posebne potrebe da on uvodno nešto priča o tjednu koji je iza nas i u ovim proteklim danima, jer vjerujem da ćete to i kroz vaša pitanja pokriti, pa onda možemo odmah krenuti na pitanja. Dragutin Krže. Dobar dan svima i ispričavam se za malo kašnjenje, ali to se isprika od GPP-a treba uzeti. Uglavnom ovako, vidite da sam se malo svečanije i odjenuo. Naime, za mene je povratak Zorana Zekića u Osijek na čelo ovoga stručnog stožera jedna prava svečanost. Naime, ja jesam staromodan i jesam emotivac. Međutim, mene ne može nitko razuvjeriti da bez tih stvari može biti uspjeha i u sportu. Naime, ja prethodna tri trenera, moram reći, nisam doživljavao kao trenere Osijeka. Uostalom, to se onda vidjelo i na rezultatima. Netko će reći da to nema nikakve veze što ja pričam. Međutim, doista prenosim razmišljanja i vjerovanja mnogih Osječana da je pravo zadovoljstvo vidjeti Zorana Zekića na čelu našeg stručnog stožera. Ja ću reći i ono što možda neki ne znaju. Ja jesam malo subjektivan kad je Zoki u pitanju. On je kao junior igrao u Liju. Nedjeljom prije podne, ja poslije mise u Divaltovoj lijepo požurim da stignem na utakmicu juniora, jer tamo lijevo krilo igra moj sin, on centrira, a Zeka trpa. Dobrodošao u ime brojnih Osječana. E sad ono što je jako bitno i za ostale, dakle, mene zanima, sigurno imaš cilj sa ovom momčadi. Mi smo u posljednjim mjesecima i godinama slušali, konkretno posljednju godinu, odnosno prije tebe ovaj trener. Prvo smo trebali ići na prva tri mjesta, onda smo trebali ići u grupnu fazu Europe i na kraju smo rekli, ej, idemo po kup. Dakle, mene zanima koji je tvoj cilj, da ne slušamo više one floskule utakmica po utakmica pa ćemo vidjeti. E, to ne bih volio slušati. I tako, i sad ono što, na kraju, za ovo kratko vrijeme, jesi li uspio nešto učiniti? Znam da je to jako teško, ali ako jesi, bilo bi nam drago čuti u čemu si uspio. I na kraju ja to želim tebi puno, puno sreće i cijeloj momčadi. Hvala lijepo. Hvala gospod Drago na ovim lijepim riječima, dobrodošlice. Ovo sad što vas konkretno zanima, koji nam je cilj, ja sam tamo htio reći da mi je najbitnija ova utakmica s Hajdukom. Ali ne mogu vas zadovoljiti sa nečim više, jer zaista evo, malo vremena smo imali. Okupili smo se svi skupa praktički zajedno u četvrtak, ovi mladi dečki su došli sa reprezentacije i ova dvojica momaka koji su igrali za svoje nacionalne timove. Tako da pokušavamo se pripremiti najbolje, ali naravno smo drago da nam je cilj da igramo što bolji nogomet, kad god je moguće napadački, i da nam to donese rezultata. Di će nas to odvesti? Ja moram biti iskren da evo, nismo još imali ni vremena ni sjest svi skupa u klubu da pričamo o nekakvoj strategiji. Sve to nekako došlo na brzinu i meni iz te Albanije i njima ovdje, tako da nadam se da ćemo vrlo brzo sjesti oko tih stvari, pa onda mogu vam reći nešto malo i ozbiljnije. Naravno da je moja želja da Osijek vrati nekako svoj identitet, da ima više tih domaćih igrača, da imamo više onako nekakve pripadnosti i da se to na kraju krajeva pokaže na terenu. Koliko će to biti lagan proces, vidjet ćemo, u tom svemu naravno da ne smije patiti rezultat. Ja sam rekao i neki dan, znao sam da će biti dosta teško, u Vukovaru sam imao baš onako totalno prizemljenje, ali ne tražim nikakav alibi, niti nešto previše vremena jednostavno, i došao sam u takvoj situaciji da vremena i nemamo i da moramo od prvog dana biti najbolji što možemo biti u ovom trenutku. Možemo dalje. Dario Andraković, STV. Zorane, Hajduku je ova utakmica jako, jako važna, ili to možda je i vaša šansa što su oni pod većim pritiskom, a s druge strane najvažnije, vjerujem, da se utakmicu uđe, ajmo reći, bez velikog respekta, odnosno straha, jer će biti pun stadion, jel? Ja sad ne bih želio da to bude niti jedno ono, nešto bahato. Zajedno Miha rekao na početku da smo gosti na Splitu, ja se nadam da nećemo biti baš previše ljubazni gosti. S druge strane, za sav respekt Hajduku, ja se moram više baviti sa svojim momčadi i ispraviti neke stvari koje smo radili ne dobro.
i da to bude puno, puno kvalitetnije. Sad si ti rekao da respekt, gledaj. Utakmica traje 90 minuta, meni je želja da znamo odgovoriti na svaki način, na njihov način igre i da znamo koja je naša ideja kad imamo loptu i da naravno da budemo i disciplinirani i organizirani, da imamo balans u momčadi, znači da ne radim neku preveliku filozofiju, jednostavno da izgledamo kao momčad. Sad sam opet spominjem tu taj Vukovar, ok, bio sam jedan dan, vidio sam zaista puno detalja gdje nismo izgledali kao ozbiljna ekipa, ne samo proligaška, nego uopće ekipa koja treba izgledati, zna se kako treba izgledati, tako da evo, idemo prvo ispravljati te detalje, meni to uljeva nadu, zatekao sam sličnu situaciju kad sam došao u Partizan u 6. mjesecu, što se tiče ti nekakvih taktičkih stvari i disbalansa, evo, jučer sam gledao, nakon toga smo uspjeli odigrati jako dobro Europu, jučer sam gledao i taj derbi Partizan i Tirana i zaista sam bio ponosan kako ta momčad izgleda, tako da evo, još mi je veća želja i veća, ovo što kaže gospod Drago, i sa emocijama i sa svim, iako ja moram biti sad trezven i što mirniji, da to što prije napravimo u Osijeku i da zaista opet uđemo jedan pozitivan tijek igara i razmišljanja i na kraju krajeva ono što bi ja želio osjetiti, naravno radost navijača i pozitivnu energiju. Gradimir Đukarić, Sportske novosti. Koliko ti nakon ovih tjedan dana treninga jasnija slika momčadi s kojom raspolažeš i koliko si tih tjedan dana uspio nešto svoje dati promijeniti malo? Opet vidi, ja bih volio naći stručnjaka, možda Mourinho i Guardiola zajedno mogu u 7 dana to sve prepoznati i ispraviti. Tako da imamo neke stvari koje smo znali od prije, na nekim stvarima inzistiramo, radimo, opet govorim, malo su mi dečki onako, neću reći da su uplašeni, nego malo su, mislim da ne daju trenutno onoliko koliko mogu dati, da moraju otpustiti košnice u svakom smislu, da se ne smije na kraju krajeva bojati greške, da moramo biti hrabri, da moramo biti jači na lopti i na kraju krajeva ta energija i komunikacija je jako bitna. Na tome smo radili jako puno, da jednostavno počnu pričati, da pomažu jedan drugom, jer na kraju krajeva onda to čini momčad i onda ćemo doći do rezultata. Tako da evo, zaista se nadam da ćemo uspjeti, još imamo danas, hvala Bogu, trening taktički, sutra koliko ćemo moći obaviti u Dugopolju, evo, mislim da ćemo biti spremni i ja bih volio zaista da uživamo svi skupa, da će biti dobra atmosfera, odličan protivnik i da mi moramo se pokazati isto takvom svjetlu. Dalibor Kasač, Osječka TV. Agresivnost i borbenost je stvar želje, ambicije i svega. Kakva je prva procjena fizičke moći trkačke ove momčade? Pa Dado, vidi. Ja mislim da što se tiče fizičke spreme da je momčad u dobrom stanju. Mi smo provali neke stvari, to je moja procjena. Malo neke stvari onako, da malo ih osvježimo, da dobijemo malo više nekakvih tih brzinskih svojstava. Ovo što se rekao za brzinu, za agresivnost i to je isto dio kvalitete koji sačinjava velik dio nogometne igre. Tako da imaš momčadi koja je strukturirana sa motoričnim igračima pa možeš igrati nekakav pressing. Imaš momčadi koji to nisu u stanju. Sad, ako procjeniš da ćeš iz tako momčadi ići u takav način igre, možeš, to je igra sa puno zamki. Tako da mi ćemo probati u ovom trenutku sad za Hajduk pronaći najoptimalniji način igre. Ne samo što se tiče Hajduka, nego što se tiče i nas. A kroz vrijeme ćemo vidjeti, naravno, da bi ja volio da igramo što više, da imamo pritisak i da imamo posjed kroz to sve. Ovaj momčad u previše utakmica padala i gubila utakmice bodove u zadnjih 15-20 minuta, što nije slučajnosti koje ne može biti slučajno. Gledajte, ja sam, kažem, tek sam došao, ali nije to nikakav alibi. Jako je bitno danas kad imaš ovih 5 zamjena da imaš roster, a roster se gradi kroz treninge i kroz utakmice, da imaš prave zamjene u pravom trenutku, jer danas ti zamjene mogu zaista promijeniti totalno ritam utakmice i donijeti puno toga. Tako da jako su bitni igrači koji čekaju svoju priliku sa klupe. Tako da to sve detalje koje moramo razmišljati, ja sam siguran da ćemo kroz određeno vrijeme, ali već moramo o tome to pokazati i u nedjelju imati nekakav plan A, plan B, šta i kako, i nisam još do kraja, naravno, dokučio sve igrače, ni karakterno, ni tehničko-taktički, ali ono što sam vidio, mislim da smo posložili dobru priču za nedjelju, ali opet kažem priča, za sad je to još uvijek priča, treba to pokazati nedjelju na Poljudu. Možemo dalje. Vedran Drabe, Hrvatski radio Osijek. Ne mislim jasno da ga otkrivate, ali postoji li jasan plan za Poljud ovako sa taktičke strane i gledanje, naravno, Hajduka? Gledaj, pa naravno da postoji jasan plan, ali
sad sam već dovoljno dugo trener da taj moj jasan plan ponekad ne izgleda jasno svima koji to gledaju. Sad ću ti probati to slikovito približiti. Dok sam bio za vrijeme, bio sam u Šerifu na kraju 5 godina, u jednom trenutku sam razgovarao sa svojim gazdom koji nije dolazio na trening i to sve, i nešto mi rekao. Rekao mi je, kad čujem da radite jako dobro na treningu, intenzivno, da to sve ozbiljno, kaže, ali mene to ne zanima. Vi možete preko tjedna kartat belu, mene zanima kad dođem u nedjelju da vidim najbolje izdanje svoje momčadi. To je zapravo bit svega. Znači, mi jesmo, naravno, da pripremamo sve i da pokušamo opet tome svemu ne davati prevelik broj informacija, ne idemo neku preveliku širinu da ih ne zbunimo, jer danas je tako stanje, moraš razmišljati o svemu, svim tim detaljima, jer nije isto razmišljanje o nogometu i o životu u moje doba i ovo danas. Nikola Patković, Jutarnji list. Treneru, vidjeli smo novim nekim video zapisima koji su objavljeni tokom tjedna. Čini se da je atmosfera na treningu bila dobra, da se nekako igračima vratio osmijeh. Vi to ne možete znati kako je bilo prije, što vam kažu suradnici, osjećaju li oni tu nekakvu pozitivnu promjenu koja je isto tako bitna u sve ove taktičko-tehničke elemente koje moraju zadovoljiti. A Nikola, gledaj, pa ja sam tu sad kao neki šef, pa naravno da će oni mene svi lagati, da će reći, znaš kako je to sad puno bolje nego što je bilo prije, pa to je... Gledaj, šalu na stranu, ja mislim da je atmosfera radna, da je iskrena, nismo se još do kraja otvorili jedni prema drugima, to je moj nekakav pokušaj u slučioni i da jednostavno te stvari rješavamo na terenu, da ih ne rješavamo okolo. Ja moram reći da, rekao sam neki dan gospodinu Kelleru u razgovoru, koliko god se to vama činilo, ja sam sad možda malo mirnije glave sa strane. Znači, možda i ovaj stadion došao u nekom trenutku koja ovo momčadi klub nije spreman. Evo, ja sam ovdje sad 10 dana, većinom sam na stadionu, zato što mi je zadovoljstvo, jednostavno imaš sve moguće za raditi i da ne ideš praktički nigdje. Ali ugotim se za vrijeme treninga da gledam oko sebe i nije mi jasno da sam ja u Osijeku. Tako da ima tu puno detalja, puno promjena trenera, svaki trener dođe, ima neku svoju ideju, svaki od nas misli da je najpametniji, svaki radi u najboljoj vjeri, ali na kraju krajeva pokazat će vrijeme šta i kako smo radili. Dario. Zoran, na prošloj utakmici protiv Rudeša Smoje je otkrio da je bila taktika visokim centar šutevima na Mijereza, što je urodilo plodom, a pretpostavljam da možda to neće biti isto i u Splitu, s obzirom da Osijek neće možda toliko i visoko napadati, ali imali sad i momčad te mogućnosti da igra onako i okomito i po zemlji i da nema tog napucavanja što navijači većinom nisu voljeli Malenica na Mijereza, jel? A gledajte, niko to ne voli, svako bi volio od nas igrati tehnički nogomet, ja bih volio igrati tehnički, ali naravno da ta lopta bude okomita i da trčimo u dubinu. Neki dan sa jednom svom igraču koji igra na kirnoj poziciji, kada već pričamo o takvim ti detaljima, znači previše gledaju Mesija. Oni gledaju Mesija koji stoji na 35-40 metara od gola i uzme loptu pa pređe 5 igrača i zabije gol. Nama fali te trčanje u dubine, fali nam podrška poslije tog pasa. Sad si spomenuo za centaršute, naravno da je moja želja da u dogledno vrijeme da imamo više ti varijanti napadački i da zaista i ti igrači iz drugog plana pokažu da mogu zabiti gol i da mogu biti opasni i da budu podrška Mijerezu. Kada spominjemo Ramona Mijereza, hat-trick ima u svojoj obitelji, po treći puta je postao otac, čestitamo njemu i njegovoj supruzi Ivani, rodila se treća curica i ja moram reći kako se zove Abilene Josipa Mijerez. Znači, eto, bravo. Mislim da je i na taj način pokazao svoj stav prema sredini u kojoj igra, radi i živi. I neka je sretno obitelji Mijerez. A čestitke idu i Nailu Omeroviću koji danas ima 21. rođendan. Da. Ja bih se pridružio čestitkama Ramonu. Evo, na dobrom putu da ženska nogometna momčad za koju godinu ima već pola momčadi. Dvije curice, evo, su rođene njegove u gradu na Dravi i to je jako lijepo i po tomu će sigurno i takako pamtiti Osijek i onih dana po svršetku igračke karijere. Nikola Patković. Upravo sam se htio i prije nego što si ti sad spomenuo Ramona, trener ga je već apostrofirao. Moje pitanje je zapravo usmjereno prema tome, njega si imao prilike malo više upoznati u odnosu na neke druge igrače. S obzirom da nije bio nigdje u reprezentaciji, da je bio tu, pamtiš ga kao suparnika, zagočavao ti je i dok si bio u Osijeku, pa i poslije u Slavenu, ti kao napadač, kakav si dojam stekao Ramon ovako uživo
iz blizine? Pa gledam, ne znam koliko se sjećaš, znaš da je to bila i moja želja dok sam bio trener Osijeka, ali nismo u tom trenutku uspjeli, ne znam da li su bile financije ili nešto drugo u pitanju. Ali ja bih svakako volio, Ramo ima svoje karakteristike koje ima. Ja njega ne želim tu previše mijenjati, ali jednostavno kažem, trebao bi imati malo bolju podršku. Ja ne bih volio da se on, naravno ako uspijemo to napraviti, da se on toliko troši na ove stvari na koje se ne bi trebao trošiti, nego da bude tamo gdje ga svi najviše iščekujemo. Ali opet s druge strane, ako se on već tako i ponaša u ovom trenutku, onda igrači oko njega bi trebali iskoristiti te zone koje on svojim kretanjima prazni. Tako da, Ramon je odličan karakter, voli raditi individualno. Neki dan smo ostali malo i on i Lovrić i Caktaš i svi, tako da to su nekakvi trenuci gdje ćemo mi probati svi skupa pronaći još jednu nekakvu dodirnu točku da to sve bude nekako na boljem nivou i da se on što bolje osjeća, ne samo on nego svi igrači. Ali evo, znači, probao sam ti reći da volio bi da ne trči toliko, da bude odmorniji u ovim situacijama nekim. Ali gledajte, to je isto, imali smo situaciju, bili smo svi na utakmici Hrvatska-Turska, pa je Brekalo bio recimo prebrz za sve, onda je morao ići na polovinu van. Donese loptu do 30 metara, nikoga ne uspije isprati. Tako da, možda ako ovi drugi poboljšaju, njegovi su igrači malo trku isto, budu na njegovom nivou, možda on ne bude više izgledao da trči toliko koliko trči. Možemo dalje. Gradimir? Sad ste spomenuli individualni trening sa Ramonom i sa Mijom. Mio je prvi strijelac lige, ali evo zadnjih pet utakmica bez pogotka. Koliko je, da li to nekako možda biti opterećenje prema napadaču? Pa gledajte, svaki čovjek koji igra tu nekakvu ulogu i ne zabije pet golova utakmicu, naravno da razmišlja o tome, ali neka to nije isključivo krivica tog igrača, nego krivica trenera koga je stavio da igra pet utakmica, nije zabio gol. šalim se. Znači, htio sam reći da naravno da je to opterećenje, svi znamo mine karakteristike. Evo sad mi Nikola pitao, ja sebi stavljam u glavu te igrače kad sam igrao protiv njih i kako sam se pripremao protiv njih. I kad god sam se pripremao protiv njih, Mije nema nigdje pa mi zabije gol. Tako da je Mio po ovim nekakvim što sam ja vidio gabaritima, on je trkački jedan od najraspoloženijih naših igrača, ali opet trebamo kanalizirati i usmjeriti ga gdje bi trebao trčati i koliko u svojim pozicijama. Tako da ima tu dosta detalja. Ali evo, ajmo se uvatiti najjednostavnijeg i od najjednostavnijeg krenuti prema bolje. Dario Andraković. Zorane, kakav rezultat bi te zadovoljio na poljudu? Vjerujem da bi možda i bod bio dobar, ali sigurno ako se ukaže da će ti ići na pobjedu, jel? Dario, to je... Pitaš trenera, momčadi, kakav bi te rezultat zadovoljio? 3-0 za nas, to bi bilo mi perfektno i da imamo fantastičnu igru. Naravno bi to zadovoljilo. Ali kažem opet, idemo u utakmicu naravno sa respektom Hajduka. Isto tako moram reći da nas u ovom trenutku baš niko ne respektira. Što mi je s jedne strane drago, respekt moraš zaslužiti, tako da evo, ajmo početi s tim. Imamo li još pitanja? Ako ne, prepustit ćemo trenera momčadi, uskoro će i trening, sutra je put ka Dalmaciji i Splitu, ponovit ću još jednom, derbi između Hajduka i naše momčadi u nedjelju počinje u 18 sati. Svim našim navijačima, svima koji će se odvažiti krenuti na ovo ne baš onako lagano putovanje, jer višesatno je putovanje u pitanju, želimo prije svega da sretno stignu na odredište, a onda da ih bijelo-plavi za to nagrade i razvesele dobrom igrom i dobrim rezultatom. Hvala vam svima.